Izvolite. Zahvaljujem, gospođo predsjedavajuća. Drage kolegice i kolege, draga povjerenice. Jako mi je drago što danas imamo priliku glasati o ovako važnoj temi. Čak 77% građana Europske unije radije bi popravilo uređaj nego kupilo novi, no unatoč tome otpad u našem okolišu se gomila, a građani su primorani stalno i iznova kupovati nove uređaje. Ključno je da potrošač u trenutku kupnje zna koliko će proizvod trajati te koliko ga je lako ili teško popraviti u slučaju kvara. Jedino tako možemo dati potrošačima stvarni izbor između održivih i neodrživih proizvoda. Moje nedavno istraživanje u Hrvatskoj pokazalo je kako 81% građana smatra popravak neisplativim. Razlog su prije svega skupoća i nedostupnost rezervnih dijelova. Rezervni dijelovi moraju biti na tržištu svo očekivano trajanje uređaja. Dostava mora biti brza, cijena mora biti razumna. Kako bi popravak postao privlačniji potrošačima, moramo osigurati financijske poticaje, ali i obvezu zamjenskog proizvoda dok se čeka završetak popravka. Vrlo je važno u pristupu ovom problemu krenuti od faze ekodizajna, kako bi se proizvodilo na način da i potrošač i serviser mogu lako popraviti potencijalni kvar. Svi se sjećamo kako smo nekad sami mijenjali istrošenu bateriju na mobitelu. Danas se ona zalijepi za uređaj tako da vađenje uzrokuje samo dodatne kvarove. Važno je da komisija u budućim inicijativama inzistira na zajedničkoj odgovornosti i trgovca, ali i proizvođača prema građanima. Govoreći o dizajnu, jako puno ljudi mi se žalilo kako im se uređaj pokvario netom nakon isteka jamstva. Studija Europske komisije je potvrdila isto i to ne može biti slučajno. Ključno je zabraniti sve oblike ugrađenog kvara, uključujući i digitalne kvarove. Jako puno ljudi ažurira svoj pametni uređaj samo zato što dobivaju agresivne obavijesti, a ne zato jer znaju što novije ažuriranje zapravo znači za sam uređaj. U mojoj zemlji više od 60% građana je primijetilo da im nakon ažuriranja uređaj usporava ili mu pak baterija kraće traje. Zato mi, socijalisti i demokrati, se zalažemo za obvezno jamstvo da ono treba bolje održavati stvarno trajanje uređaja. Od komisije očekujemo ambiciozne korake u tom smjeru. Svaka kriza nas tjera na razmišljanje izvan okvira. Popravkom i prenamjenom proizvoda stvara se daleko više kvalitetnih i ekološki prihvatljivih radnih mjesta nego bacanjem ili čak recikliranjem. Isto tako, sada smo možda više nego inače svjesni ograničenosti resursa u proizvodnji. Baš zato se treba zabraniti neodgovorno poslovanje poput uništavanja, odnosno spaljivanja neprodane robe. Živjeti zeleno ne može biti privilegija nekolicine, nego standard svih u Europskoj uniji. Hvala lijepo.